O stanju u zdravstvu, ali i budžetu za tekuću godinu, kao i prijedlogu finansijskog plana Zavoda za zapošljavanje, raspravljano je na 6. redovnoj sjednici Skupštine kantona 10. u Tomislavgradu. Već u obrazloženju nacrta županijskog proračuna za tekuću godinu predlagač je i sam naglasio da je u biti popis želja proračunskih korisnika bez ikakvih korekcija, težak oko 93 milijuna i 264 tisuće maraka, te je kao takav naišao i na negodovanje pojedinih zastupnika. On je bio popis predizbornih želja odlazeće vlade, odlazećih ministara koji su štitili svoje pozicije. Iz tog razloga sam smatrao, s obzirom da imamo odluku o prenom finansiranju, da je potrebno da se ovo sve vrati u ponovnu proceduru, da se vrati pravi nacrt, da dobijemo pravi prijedlog. Sada ministarstvo financija i vlada trebaju sve te želje ujediniti i umanjiti koliko se to može umanjiti i svesti na one realne i normalne okvire koliko to može proračun podnijeti. Gdje će biti rezova i koliko u ovom trenutku nitko nije mogao reći, no izvjesno je da će niže razine vlasti dobiti veću potporu. Ne mora to biti sada izravno potpora proračunu općine, ali može biti potpora preko određenih projekata županijske uprave cesta, kroz asfaltiranje, kroz vodoprivredne programe, kroz programe koji se odnose na zaštitu okoliša itd. itd. Zastupnici su dvotrećinskom većinom podržali ovogodišnji financijski plan Županijskog zavoda za upošljavanje. U svezi sa katastrofalnim stanjem u zdravstvu, jednim od zaključaka naložili županijskoj vladi da razriješi upravna vijeća svih zdravstvenih ustanova, imenuje vršitelje dužnosti te poništi natječaj za izbor članova upravnog vijeća Zavoda za zdravstveno osiguranje Županije 10.